Ljubav je život. Sve što razumijem, ja razumijem samo zato što volim. Samo su dva izvora ljudskih poroka, lijenost i praznovjerje. I samo su dva dobročinitelja, rad i um. Sve sretne obitelji nalik su jedna na drugu. Svaka nesretna je na svoj način. Umjetnost koja ima za cilj da zabavlja bogatu klasu, ne samo da je nalik na prostituciju, nego i nije ništa drugo, već prostitucija. Znanje je tek onda znanje kad je stečeno naporom vlastite misli, a ne pamćenjem. Daj više odmora jeziku nego rukama. Dobrota odolijeva svemu, a sama je neodoljiva. Govori samo o onome što ti je jasno, inače šuti. Ima ljudi koji tek što čuju mudar savjet, odmah počinju savjetovati drugima. Oni čine isto što i bolestan želudac koji izbacuje hranu prije nego je probavi. Nemoj oponašati takve ljude. Najprije dobro probavi u sebi ono što si čuo i ne izbacuj to iz sebe prije vremena, jer će inače iz tebe izaći zlo koje nikome ne može služiti kao hrana. Osobna sreća nije moguća izvan društva, kao što život biljke nije moguć ako je istrgnuta iz zemlje i bačena na besplodni pijesak. Ljudi se dijele u dvije vrste. Jedni prvo misle, a zatim govore i rade, drugi prvo govore i rade, a tek zatim misle. Ljudi su često ponosni na čistoću svoje savjesti samo zato što imaju kratku pamet. Najbolji znak istine je jednostavnost i jasnoća. Laž je uvijek zamršena i rječita. Ne treba se stidjeti nikakvog posla, pa ni najodvratnijeg. Treba se stidjeti samo besposlenog života. Ne vjerujte riječima ni svojima, ni tuđima. Vjerujte samo djelima, i svojima i tuđima. Nikad ne slušajte one koji loše govore o drugima, a dobro o vama. Nitko ne može znati sve, a sramotno je i štetno pretvarati se da znaš nešto što ne znaš. Novac je novi oblik ropstva i razlikuje se od starog jednostavnom činjenicom da je bezličan. Nema ljudskih odnosa između gospodara i roba. Prava naslada nije u tome da nađeš istinu, već da je tražiš. Prava snaga čovjeka nije u nagonima, već u nepokolebljivoj, spokojnoj težnji prema dobru koje čovjek određuje u mislima, izražava u riječima i provodi u djelima. Prestani govoriti onoga trenutka kad primijetiš da se sam uzrujavaš ili da to čini onaj kome govoriš. Razum me nije ničemu naučio. Sve što znam dalo mi je, otkrilo mi je srce. 7 puta prevrni jezik prije nego što počneš govoriti. Svi razmišljaju da promijene svijet, ali nitko ne misli da promijeni sebe. Svrha je objeda ishrana, a svrha braka obitelj. U šahu, kao u životu, primjećujemo svoje greške tek kad se drugi njima okoriste. U trenutku neodlučnosti djeluj brzo,
i nastoj učiniti prvi korak, makar bio i suvišan. Uzrok mnogih nesreća leži na dnu vinske čaše. Većina muškaraca traži od žena vrline kojih se oni sami ne pridržavaju. Velika umjetnička djela samo su zato velika što su dostupna i razumljiva svima. Vrijeme je da prestanemo čekati iznenadne darove života. Sami trebamo stvarati život. Zadovoljstva bogataša stvaraju se suzama siromaha. Zloba ljudska uvijek polazi od nemoći. Znanje je alat, a ne cilj. Boga je teško spoznati, ali to ne znači da ga nema, nego je to znak njegove veličanstvenosti, a naše slabosti. Što manje ljudi znaju o lošim djelima drugih ljudi, samim tim su stroži prema sebi. Cijeni dobre misli, i svoje i tuđe kad ih poznaješ. Ništa ti neće toliko pomoći koliko dobre misli da izvršiš istinski zadatak svog života. Vegetarijanstvo je kriterij po kome možemo prepoznati je li čovjekovo stremljenje prema moralnoj savršenosti iskreno i ozbiljno. Sakrij tuđi grijeh, pa će ti Bog 2 oprostiti. Nikad ne slušajte one koji loše govore o drugima, a o vama dobro. Griješiti je djelo ljudsko. Opravdavati grijehe djelo je đavolsko. Bez tjelesnog rada nema zdravog tijela, niti zdravih misli u glavi. Čovjek je kao razlomak čiji je količnik ono što on jest, a nazivnik ono što misli o sebi. Što je nazivnik veći, razlomak je manji. Ono što je prošlo više ne postoji. Ono što će biti još nije došlo. Pa što onda postoji? Samo ona točka u kojoj se sastaju prošlo i buduće. Eto, u toj točki je sav naš život. 2 najmoćnija ratnika su strpljenje i vrijeme. Plašljiv prijatelj strašniji je od neprijatelja, jer neprijatelja se bojiš, a u prijatelja se uzdaš. Savjest je glas duše.